Lijepi vam pozdrav, poštovani gledatelji, i dobrodošli u još jedne kulturne razgovore. A tko bi drugi najbolje možda o kulturi, ovome gradu kulture, iako nema tu titulu, mogao govoriti do ravnateljice naših Dubrovačkih ljetnih igara, Ivana Medo Bogdanović. Ivana, dobro nam došla. Hvala na pozivu. Kako si nam? Odlično. To je ono najteže pitanje. Ime, prezime, funkciju smo odradili, stanje je odlično. Pa ajmo možda krenuti od početaka. Ako su ovo kulturni razgovori, kultura, što je to za tebe? Kako si se uopće s njome na ovaj način intenzivno povezala? Pa, kultura je naravno jako širok pojam, ali ako ga svedemo na nekakvu kulturnu industriju, to je ono gdje se ja nalazim profesionalno. A ako govorimo o nekakvom širem, onda je to i naravno cijelo obrazovanje koje svi mi imamo. To što se rodiš u jednom takvom gradu koji te odmah obilježi jednostavno jednim načinom života, razmišljanja. Tako da evo, sad ovako kad gledaš, kultura je zaista nešto što te obilježava u svakom smislu. Ako si se rodio u Dubrovniku i još ako radiš u Dubrovačkim ljetnim igrama. Koliko je to u stvari lijepo zvuči kada se kaže ravnateljica Dubrovačkih ljetnih igara, no koliko je to u stvari zahtjevno, koliko je to odgovorno, da ne govorimo. To kada sve prođe i kada se odradi, kada se svi zastori i koltrine spuste, naravno djeluje kao bilo je lako, protekle. Međutim, uvjerena sam da iza svega toga lijepoga je mukotrpan posao. Organizacijski, pretpostavljam, na najvišem nivou. Da. Koliko ti je teško? Mlada si osoba na kraju krajeva, izuzetno super, mlada hvala. Osoba. Pa mislim, igre su jedan kontinuitet, iako to naravno nekad tako ne izgleda jer je sezonski posao u smislu da trajemo od 10.7. do 25.8. Ali u stvari posao zaista nema pauze, pripreme, realizacija, evaluacija, već je priprema sljedećih igara. Svatko ko se bavi organizacijom zna koliko je tu posla iza onoga što se ne vidi, i što se manje vidi to je bolje, jer znači da sve protiče u dobrom redu i onako kako treba biti. Cijeli život sam nekako u igrama, cijeli život sam u organizaciji, volim taj posao, on donosi jedan stres, možda veći nego... To me jako čudi. Da, pogotovo onih 45 dana kad je sve sad i odmah, ali ogroman je to tim, ljudi koji rade u igrama, mislim ogroman, to je nekih 20 ljudi koji je cijelu godinu predano radi na organizaciji, od ljudi koji su tu proveli cijeli radni vijek do mladih ljudi s jednom svježom i novom energijom. Tako da evo, nekako svi zajedno zaista dobro funkcioniramo u tom organizacijskom poslu. Odgovornost jest velika, raspolažem financijski sa nekakvih 18-19 milijuna kuna koje treba rasporediti. Treba izgovoriti, promisliti, da. A kamoli rasporediti pravilno. Točno, evo, mi smo jedina ustanova sa tolikim proračunom, a kome na plaće ide 3 milijuna kuna, a ostalih 15 ide na programe. Dosta često vidimo da u kulturnim ustanovama više od 70 ili 80% njihovih proračuna ide na plaće, što je ipak onda ipak je lakše organizirati i baviti se tom institucijom nego kad vam 15 milijuna kuna utrošite u realizaciju programa. Kažeš od uvijek si uz ljetne igre, ba, svi mi koji smo iz grada, bez igara, bez određenih institucija, ja kažem u sportu bez juga, ovdje igara, linđa, nekako ne možeš zamisliti uopće funkcioniranje grada u bilo kojem smislu. I svatko se bar na neki način jednog od tih segmenata dotaknuo, ovako ili onako. Kakvi su bili tvoji početci? Jesi li možda ti krenula kao što danas studenti kreću, pa pomažu, pa treba od nošenja stočića pa dalje? Sve to potrebno da bi na kraju dojam bio onaka kakav želimo postići. Da, pa jesam. Prvo sam bila publika kao malo dijete. Rodila sam se u gradu, tako da su se predstave doslovno događale ono, u tvom džardinu. A već sa nekakvih 15 godina sam prvi put počela raditi na igrama kao informator, hostesa.
kasnije prevoditelj, organizator, producent, pa onda u odnosima s javnošću, marketing. I evo, sad sam tu i mislim da je to uvijek dobar put. Jednom kad ne budem ravnateljica, što je isto prirodno i normalno, bi voljela da to bude neko ko je iz kuće, neko ko tako dobro pozna sustav, netko ko je barem prošao 2-3 odjela unutar institucije, jer je to ogromna prednost. Ne morate se prvu godinu, dvije mandata upoznavati s materijom, ljudima i svime što to nosi, nego zaista već tad možete odmah početi s nekim novitetima ili unapređenjima, jer apsolutno poznate probleme i problematiku. Nerijetko kažeš što se događa u Jardinu i to je upravo tako, jako lijepo si to rekla, no u posljednjih nekoliko godina nerijetko čujemo i te male pobune u gradu, ajmo ih u deminutivu zvati, nastojati vjerovati da neće eskalirati, te borbe sa stočićima, stolovima, igrama, ograničenjima, vremenskim, satnicama. Kako se sve to usklađuje? Ima li poteškoća? Što ćemo ove godine očekivati? Će li biti što na Stradunu? I tako, jedan niz pitanja. Da. Pa, da, to pitanje se stvarno postavlja godinama. Ja uvijek volim reći da to nije problem igara, nego problem grada. Grad se mora odlučiti što je. Je li grad kulture ili je grad jednog masovnog turizma u kojem onda kultura sigurno ne može biti prva ni prioritetna. A mi se snalazimo. Mi se organizacijski snalazimo. Naravno, to iziskuje dodatno vrijeme, dodatne ljude, dodatnu komunikaciju sa razno raznim javnostima da bismo uspjeli neometano izvesti neki koncert ili neku predstavu. Nije problem ni ugostitelja jednog ili drugog ili bilo koje tako pojedinačne skupine. Mislim da je tu strateški važno se predodrediti kakav grad želimo imati, a onda će tu sigurno igre naći svoje mjesto ili ih neće biti, ako me razumijete. Zadnjih godina to baš je na trenutke ono izgledalo kao da više nema smisla, da. Ali zahvaljujući umjetničkim ravnateljima i direktorima dramskog programa koji dođu na neki period u Dubrovnik i onda možda vide ono što mi ne vidimo, osvježe u stvari program na način da nađu neku novu lokaciju, iznađu rješenje ili se jednostavno bave unutar predstave nekim temama koji dodiruju upravo takva pitanja. Tako da to je možda donijelo malo kreativnosti i unutar samog programiranja ljetnih igara. Ali generalno gledano, problem grada, problem za građane, više nego tipični problem dubrovačkih ljetnih igara. Dislociranje igara iz grada, za, protiv? Nema smisla. Mislim, druga je stvar kad redatelj nađe lokaciju na Lokromu zato što mu ona odgovara i da pridonosi. To je dio grada, da. Oaza mala. Ali sad skroz se izmaknut iz baš grada, u smislu stare gradske jezgre, u potpunosti, ma nemoguće. Svi su koncerti, većinom koncerata su u Kneževom dvoru i nema gdje drugo ni biti. Sad i da ima koncertna dvorana i da ima ne znam koji novi prostor, dvor je to mjesto po kojem smo posebni. Dvor je mjesto u kojem je izvođač udaljen metar i pol od publike ili dva. U velikim koncertnim dvoranama udaljeni su i po 100 metara. To je jedna intimnost, to je jedan osjećaj koji poseban doživljaj. I mislim da to svakako treba zadržati, bez obzira hoćemo li iznalaziti i nove koncertne prostore, hoće li se izgraditi koncertne dvorane i tako dalje. To bi, po mom skromnom mišljenju, ipak trebalo, makoliko, pa da bude neka polivalentna dvorana, pa da se može sva razna događanja odvijati, ne samo koncerti, da se razumijemo, jer ipak velik je Dubrovnik, ali mali u jednom trenutku, pa opet sad biti megaloman ne bi trebalo. Ali da bi trebalo razmišljati isto u tom nekom pravcu, ići svakako. Često se također, ono što se kaže u našim uličicama i kada krenu Dubrovačke ljetne igre i kada se dogovara tko će biti ovogodišnji tim, imamo reći onaj glavni, udarni, predstavnički ili onaj koji je isturen, uvijek naravno čitava ekipa stvara ljetne igre. Ali često se govori o tome da nam dolaze ljudi koji nisu iz grada. Jednim dijelom si već i odgovorila na pitanje jer donose određenu kreativnost i
svježinu, usudila bih se reći, jer ne gledaju očima nas koji smo tu u gradu od uvijek. No, kako se odlučujete? Kakva je suradnja, evo, sa ovogodišnjom ekipom? Mm-hmm. Žene? Da. Žene? Da. Pa, Dubrovačke ljetne igre su lokalni, nacionalni i međunarodni festival. Po meni to može biti, znači, ravnatelj, odnosno umjetnički ravnatelj ili intendant može biti Dubrovčanin, bilo koji iz Hrvatske, ali bilo gdje ili iz Europe. Program je međunarodan, publika je međunarodna. Tako da ti komentari da bi ljetne igre trebali voditi isključivo Dubrovčani ili da bi trebali nastupati isključivo Dubrovčani su za mene potpuno irelevantni i uopće ih ne komentiram. Svako dvije godine se mijenja intendant, to je ono što bi voljela promijeniti. Voljela bi da se umjetničko vodstvo bira svake 4 godine kao što se bira i ravnatelj, jer je to onda jedna prirodnija suradnja, a i u 2 godine realno neko ko pozna Dubrovnika, ali ipak ne toliko koliko kad radiš u igrama, ne može u 2 godine napraviti stvari puno. Stvari tek spozna sve i onda se prekida tako suradnja. Je, tako je. Radit ćemo s Ministarstvom kulture u promjeni pravilnika i jednostavno probati taj mandat produljiti na 4 godine. Ministarstvo kulture, odnosno ministrica kulture, postavlja intendanticu, nema tu natječaja, to je jednostavno odabir Ministarstva kulture, a na prijedlog intendantice onda postavlja i pomoćnike. Da, žena je intendantica, ali naravno to mi je isto draga činjenica, ali Doru poznam godinama, blisko smo surađivale već, tako da mislim da smo sad jedan baš dobar tim. Što možemo očekivati, ajmo možda zaključiti nekako, iako mislim da u ovom razgovoru ne možemo nikako se maknuti od igara, ali što možemo očekivati od ovogodišnjih, a bliži nam se i velika obljetnica. Da, evo baš sam jutro s Dorom razgovarala, nekako smo već ovu godinu 2018. kao da je završila, jer intenzivno radimo na 2019. odnosno na 70. obljetnici. Odlično je da smo uspjeli program ove godine objaviti 1. veljače, da smo uspjeli pustiti programe u prodaju, tako da se nekoliko nas u igrama zaista može posvetiti već 70. igrama, gdje očekujemo jednu cjelogodišnju aktivnost. Nadamo se objaviti jednu monografiju koju dugo godina nismo objavljivali, čini mi se od 50. Obljetnice, tako je. Ona naravno mora biti malo suvremenija i više u duhu današnjeg vremena, ali ćemo nastojati imati jednu monografiju. Jedan program koji će naravno biti baziran od 10.7. do 25.8. kao stup i kao i uvijek, ali ipak probat ga proširiti i na jednu cjelogodišnju aktivnost. Ali pričat ćemo o 70. igrama, ja sam pošla sad malo previše tamo, ali neka. Ali evo, za ovu godinu brojimo oko 90 događanja, pa ih ja ne bi sad krenula nabrajati, ali svakako pozivam naše sugrađane da otvore našu web stranicu, da izaberu nešto za sebe. Ima dramskih premijera, ima 2 najbolja hrvatska gostovanja iz Zagreba, Ljudi od voska, Črna mati zemlja. Imamo 2-3 manja dramska projekta, balet iz Splita. Imamo preko 15 lijepih koncerata u Kneževom dvoru. Imat ćemo koncerte i koji su ovako malo drukčijeg karaktera, da nisu samo tipična klasična glazba, na nešto možda na Orsuli, a onaj svojevrsni popularni off program. Tako je, neki džeza. Bit će džeza. Još ovaj program koji smo predstavili i koji smo pustili u programu, u prodaju nekih 80% programa, još 2-3 koncerta će se do kraja tjedna pustiti u prodaju, pa tu će biti i tog džeza i još različitih i žanrova. I uvijek pogodnosti za sve građane, odnosno za sve stanovnike Dubrovačko-neretvanske županije. Tako je, uvijek omogućavamo 30% popusta, ali se treba doći u grad i na blagajnu našu u festivalsku palaču. Tako je, tako je. Zaista danas ta cijena, godinama se govorilo o ulaznicama na igrama da su preskupe, ali zadnjih nekoliko godina izjednačili smo, najjeftinija ulaznica košta otprilike ko jedno piće na Stradunu.
I zaista mislim da više nema niko izgovor koji reče, ma volim ja igre, ali ne idem jer mi je skupo. Mislim da više stvarno cijena nije važna. Možda postoje drugi razlozi zašto ljudi neki koji ne idu ili i zašto ne idu, ali mislim da cijena zaista više nije. Meni je drago da smo se ovoga dotaknuli jer evo možda će i ovo potaknuti one koji do sad su imali takve izgovore ili neke slične da se pokrenu i pođu do grada što smo rekli Da. prvenstveno, a onda naravno do igara je li tako Yes. i pronađu svoje mjesto na nekom od sigurno toliko puno rekli smo 90 Da. zanimljivih događanja. Ivana, osim ovoga, s obzirom da vrijeme jako brzo prolazi, nije samo to dio tvog, ajmo reći, postojanja, bavljenja. Iščitava se, dakle, odnosi s javnošću se iščitavaju iz tvog nastupa. Ne, apsolutno je to sve nekako prirođeno, urođeno. Završila si puno toga. Amo redom. Ma nisam toliko to. No, jako puno toga. Ja sam došla do Sorbone, ali smo otkrili što i kako. Ne, pa završila sam filozofski fakultet, francuski i engleski jezik. Završila sam u medije u Dubrovniku 2 godine, ali nakon što sam završila filozofski fakultet, sam se zaposlila u igrama i dobila priliku raditi u medijima. E, onda sam, odnosno odnosima s javnošću. Onda sam u stvari procijenila da bi bilo dobro dodatno se obrazovati, što je danas nekako prioritet, sve tako brzo, brzo se Tako mijenja je. i tako da sam onda eto upisala te 2 godine tu u Dubrovniku i jako sam zahvalna što sam odslušala ta predavanja i naučila nešto novo. Završila sam u Zagrebu ovu Londonsku školu za odnose s javnošću. Pa nisam Ali toliko nisi toga. tako puno. Sorbona, kako se tu uklapa, ne odustajem od tog Pa pitanja. dobila sam jednu stipendiju na završnoj godini fakulteta da provedem jedno vrijeme na Sorboni, da dobijem tamo mentora i pišem svoj diplomski rad. I evo, to je u stvari moj odnos sa Sorbonom i Parizom. Mislim, to mi je isto jedno ogromno iskustvo tada bilo. Bila su to vremena kad nije bilo kod danas Erasmusa, kad su mladi ljudi mogli zaista putovati, mislim kao što sad putuju, to je bila jedinstvena prilika da tako je to vidim kako to funkcionira u bijelom svijetu. Jedno vrijeme si radila, nisam sigurna, ispravim me ako griješim, radiš li još uvijek u stvari, jedno vrijeme si se dotaknula i tog, ajmo reći, pedagoškog rada, pa si bila i profesorica na Da. našem mladom, dobrom sveučilištu. Kakvo je to iskustvo? Da, pa evo još uvijek sam povremeni gostujući vanjski Dobro, suradnik. to je česta formulacija svih poslova u zadnje vrijeme, Da. taj vanjski suradnik. Da, pa Dobro. evo meni zaista odgovara. Evo baš jutro sam imala jednu radionicu sa Erasmus studentima na kolegiju kulturologija. I evo, kako sam završila engleski jezik, tako baš odlično se povezalo da mogu držati jednu radionicu s njima. Volim prenositi ona iskustva koja imam. Ne ulazim u neki pristup, u neki znanstveni rad. Držim se isključivo onoga što sam prošla, ono na čemu radim. A baš mi je drago što evo sad imam Erasmus studente jer nekako sam im pokušala približiti i ljetne igre i sviđa mi se kako ti mladi ljudi koji evo dolaze u Dubrovnik radi studiranja, kako imaju reakcije na igre i općenito na kulturu i na klasičnu glazbu. Čini mi se da puno više posjećuju kulturna događanja nego naši studenti. Mene se čini da je to ipak neka druga kultura. Dakle, o riječi kultura bi se dalo razgovarati puno više no što to mi mislimo. Osim, evo rekla si, jako je zahtjevno i nije to samo od 10. srpnja do 25. kolovoza ljetne igre. To je samo ono što mi vidimo i što dobijemo kao gotov proizvod. Puno toga je prije. U stvari nikada ni ne prestaje. Pretpostavljam, par dana se uzme za udahnuti punim plućima i nastavljaju se pripreme. Kako usklađuješ to sa privatnim životom? Pa imam obitelj, imam malu curicu. Dobro, dobro usklađujem. U Dubrovniku je sve lakše kad je mali grad, kad imaš svoje roditelje, svekrvu, svekra.
Ovo je lijepo za čuti. Da, koji pomažu, koji ulječu. U stvari je malo teže organizirati se u tom ljetnom periodu koji stvarno je jako dinamičan. I čak i kad si doma, nisi doma jer si non stop na mobitelu. Tako da je to jedan period koji je stvarno zahtjevan. A ovom izvan festivalskom periodu se lako organizira. Malo pati ovaj društveni život i možda voljela bi češće na večer otići na neko kulturno događanje. U gradu često se ispričavam kolegama iz institucija što ne mogu i što ne dođem na neko otvaranje izložbe ili na neku predstavu. Nije se uvijek lako organizirati, ali bit će vremena za sve. Nedostaje li tebi nešto u gradu, dakle po pitanju kulture, po pitanju zabave? Kažem, uistinu si, bez obzira imaš obitelj, ali si mlada osoba. Postoji li nešto po tvom nekom viđenju što bi Dubrovniku bio ono jedan bonus, jedan dodatak? Pa ja mislim da zaista tijekom za cijele godine, sad što su mladi, kako se osjećam? Da, sudržat ću se. Da, u kulturnom životu grada mislim da kvantitativno ne nedostaje ničega. Zaista čak i u tom strogom zimskom periodu skoro svaku večer čovjek negdje može otići. Možda fali nekoliko jačih događanja koji bi privukli i mlađu publiku i ljude iz regije da dođu u Dubrovnik. Nekoliko takvih povremeno jakih imena koji bi došli u Dubrovnik. Ali dobro, tu postoje brojne prepreke. Tu je recimo tu pitanje koncertne dvorane i tako dalje, hotela. I to je cijela jedna začarana priča, začarani krug. U tom zabavnom dijelu, pa meni iskreno nedostaje jedan dobar klub, možda jazz klub ili nešto. Slažem tako. Da, gdje kad izađete s prijateljima ili s kolegama ili sa nekim poslovnim partnerima, se ne susrećete sa učenicima, studentima. Dakle, ali to je ono što u gradu nedostaje kritične mase, nedostaje stanovništva. Takvog koji bi izlazio i potrošio nešto novaca da bi neko našao jedan poslovni interes i otvorio takav prostor. Ja se nadam da hoće, jer po nekim sjećanjima, a evo moram reći nažalost, sjećanje mi daleko seže, pa onda znam da je svaki malo bolji hotel, a u Dubrovniku su skoro pa svi malo bolji hoteli, imao, ako ništa drugo, noćni klub, gdje su bile uistinu mogućnosti i prilike da ljudi i one, dakle, platežne moći mogu poći, baš kao što si rekla, opustiti se, čuti dobru glazbu, razni program. Vjerujem, možda će i ova emisija potaknuti nekoga da onako promisli i da nešto po tom pitanju napravi. Što voliš za kraj čitati? Svašta. Posljednje. Posljednje sam u stvari čitala Crnu mati zemlju, jer nisam stigla zadnjih, izašla je prije par godina, ali nisam je stigla bila pročitati, a to je, će biti predstava ove godine na igrama, to je apsolutni hit. I predstava i knjiga, tako da evo preporuka svima, pročitati Kristijana Novaka, Crnu mati zemlju, a gledat ćemo predstavu 13.7. ja mislim na igra. Prodaja ide dobro? Prodaja ide dobro, uvijek može bolje, ali još i rano. Imamo dosta last minuta, često u stvari turisti kupuju tek kad dođu u Dubrovnik, tako bit će dobro. Ne sumnjamo, nikada nisu zakazale, pa neće ni sada. Ivana, na samome kraju, hvala lijepa što si i u ovom već sada turbulentnom vremenu za ljetne igre i za tebe naravno izdvojila svoje vrijeme slobodno i došla ga podijeliti sa nama svima. I naravno, ne vidimo se i na ljetnim igrama, nadamo se i na jednoj od ljetnih pozornica. Hvala i vama na uvijek lijepom praćenju i vidimo se svakako. Poštovani gledatelji, bilo je to još jedno izdanje kulturnog razgovora. Mi se ponovno vidimo kada bude za to kulturnog povoda.